Obitelj Franjićević je novu godinu dočekala s osmijehom na licu. Prije nešto više od mjesec dana pokrenuta je humanitarna akcija. Cilj je bio skupiti sredstva za otplatu automobila koji je Ruža Franjićević, samohrana majka četvero djece, bila primorana kupiti kako bi sinovima olakšala svakodnevni odlazak na terapije. Ovim je putem mama Ruže željela zahvaliti svim ljudima velika srca koji su se odrekli svog novca kako bi pomogli bolesnim dječacima. Akcijom je prikupljeno gotovo 30.000 kuna, čime je obitelj uspjela otplatiti automobil i pokriti tekuće troškove. Da podsjetimo, riječ je o 7-godišnjim blizancima, Patriku koji boluje od autizma i teške mentalne retardacije, te Filipu koji boluje od cerebralne paralize i bolesti vodene glave. Zahvala bi se još jedan put svima, jer da nije tih novaca, ja bi se doma sjedila s djecom i kako napreduju. Da, ne bi mogli ići ni na kakve terapije, a ja od drugih ljudi čujem isto za cerebralnu paralizu i Patrik što ima autizam. Ljudi idu svukuda, idu ovdje, onda u Njemačku, ne znam ni ja, u Ameriku, a mi se ne možemo do Zagreba dovesti. Evo, to je od velikog značenja za nas. Zato ćemo sad od prvog mjeseca krenuti polako na te terapije plivanjem, najvjerojatnije i ovo sa terapijskim psima. I još što vidimo da bi bilo dobro za njih, da ubrzamo to njihovo oporavak. Hvala svima još jedanput. 6. siječnja u crkvi Marije Kraljice Apostola u 18:30 održat će se koncert Terceta Tomašić. Tradicionalni koncert Zbora mladih Stijene održat će se 7. siječnja u crkvi Svetog Ivana Krstitelja. Koncert počinje u 19:00. 10. siječnja u 19:00 u Auli Doma zdravlja otvorit će se izložba fotografija Zaprešićkog špigla objektivno grafički.